U općini Novi Grad Sarajevo upriličen je prijem i dodjela rješenja porodicama koji su dobile treće, četvrto i više djece te blizance. Po 500 konvertibilnih maraka od općine Novi Grad Sarajevo dobilo je ukupno 47 porodica. Važno je da oni prepoznaju da neko je, zapravo da vide da je neko prepoznao taj njihov korak i da im se u tome barem djelomično pomogne. I svi oni koji su do sada bili korisnici ove pomoći izrazili su jednu vrstu zahvalnosti lokalnoj zajednici. Moram reći da smo mi pored ovoga uveli još jednu značajniju mjeru, a to je od prošle godine podrška nezaposlenim porodiljama, obzirom da je zakonskim rješenjima na većim nivoima vlasti definisano tako da porodilje koje su zaposlene i one koje nisu zaposlene imaju znatnu razliku u prihodima. Skoro duplo su veća primanja onih koje su zaposlene od porodilja koje nisu zaposlene. Riječ je o projektu podrške porodici i natalitetu kojeg ova lokalna zajednica realizira od 2015. godine. Za ove namjene iz ovogodišnjeg je budžeta osigurano ukupno 80.000 konvertibilnih maraka. Dobitnike novčane pomoći smo pitali koliko je ona značajna za njih. U svakom slučaju za svaku pohvalu, svaki dinar kad dođe je dobro došao, pogotovo gdje roditelji sa dvoje, troje i više djece imaju jako mnogo tih troškova, treba pogotovo gdje su djeca već veća, gdje su troškovi za školovanje. Jako malo roditelja se odlučuje za dvoje više djece, tako da je ovo pravo lijepa podrška od naše opštine i od našeg načelnika. Svaki vid podrške je dobrodošao, naravno, znači. Pogotovo za porodice koje imaju više djece, znači, jer ne znam koliko ste upućeni, ali sad troškovi života svega se, znači, konstantno rastu, tako da je svaki vid podrške dobrodošao. Napominjemo prijemu koji je upriličen u sali općinskog vijeća općine Novi Grad Sarajevo. Prisustvovao je veliki broj roditelja i njihove djece koja nisu krila oduševljenja i sreću.